što vi očekujete od ovih bijelih lista? Ne očekujemo ništa, jer je to zakašnjala reakcija i pokazatelj da kolosalni projekt kao što je bilo uvođenje eura, odnosno ulazak u eurozonu, da je zapravo pripremljen na katastrofalan način. A to nas zabrinjava iz razloga što je tu bila upotrebljena cijela državna uprava gotovo, nekoliko resora, jako puno državnih službenika. To je bilo kroz PR propagandu prikazivano kao stvarno kolosalan projekt Republike Hrvatske, da bismo se i problem inflacije nije bio kao takav problem samo na 1.1.2023. nego je bilo vidljivo da cijene rastu zadnjih godinu i pol dana. I ako se trebalo uvoditi određene kontrolne mehanizme, to je trebalo raditi prije godinu i pol dana na način kako je to radila Slovenija ili Slovačka, koja je još bila stroža u tom smislu. Bijele liste su sada opet samo dimne zavjese, da se kao nešto radi po tom pitanju. Sav ta jedna nonšalantnost i indolencija što možete vidjeti primjerice u izjavama ministra financija koja kaže da je inflacija anegdotalna, pa imate premijera koji je rekao na skupu za euro da će kava porast samo za 0,2 centa eurskih, pa onda imate Vujčića koji je nekoliko puta fulao, i to ne fulao, nego katastrofalno fulao sa procjenama u zadnjih godinu i pol dana, gdje mu je bilo samo važno da diže svoju ručicu tamo u Frankfurtu. Dakle, kažem, to je jedna samo divna zavjesa gdje cijenu, nažalost, su platili građani i, nažalost, je cijela krivnja prebačena na poduzetnike i obrtnike koje su proglasili jedinim krivima za ovu cijelu situaciju, sakrivajući činjenicu da je najveći ekstra profiter u cijeloj situaciji država, odnosno Andrej Plenković. Prema tome, te bijele liste su trebale biti puno ranije stavljene, to je trebalo puno prije kontrolirati na način da se pokažu marže po kojim se prodaju određeni proizvodi, da se ne zamrzavaju cijene, jer to dovodi do recesije, odnosno zatvaranja proizvođača, primjerice šećerana i tako dalje, i da se puno spremnije ušlo u taj projekt koji se predstavljao kao kolosalan. Tako da naš odgovor je da je ovo samo jedna dimna zavjesa i da neće ništa postići po tom pitanju.